koja će pružiti prilike za nova sajmovanja u gradu Osijeku. Znamo da grad Osijek ima tradiciju sajmovanja i trebao bi je nastaviti razvijati, posebno u kontekstu novih mogućnosti koje se nude u vidu razvoja različitih brendova na području Panonske Hrvatske. Ovdje bi svakako bih htjela istaknuti da uz ovu javnu poduzetničku i poslovnu infrastrukturu će omogućiti kontakte međusobno samim poduzetnicima. Župane, poštovani gradonačelniče, dragi gosti. Pozdravljam vas na početnoj konferenciji za projekt izgradnje zgrade 1 gospodarskog centra u Osijeku koji provodi Osječko-baranjska županija, a grad Osijek je partner u projektu. Izgradnjom zgrade koja kao što vidite polako raste iza ovih kliničnih, poduzetničkih, odnosno poslovnih aktivnosti. Dakle, prostor je predviđen kao multifunkcionalni prostor, višenamjenski prostor, ukupne površine 5000 kvadrata, a vrijednost... A isto tako 250 novih radnih